Da biste dodali fronte, otvorite odjeljak fronte i pomoću kontrola smjera odaberite na koju će se stranu vrata otvarati. Na primjer, odabir otvaranje. Ulijevo znači da će spojnice biti s lijeve strane. Kretanje vrata možete simulirati klikom na Otvori vrata. Ova vizualna kontrola posebno je korisna pri projektiranju kutnih ormara, jer pomaže provjeriti zazore. Vrata mogu otvarati udesno, prema gore ili prema dolje. Možete birati između upusnih vrata, koja su upuštena u okvir ormara, i standardnih nasadnih vrata, ovisno o željenom stilu. Tim svojstvima upravljate na bočnom panelu, a možete i pritisnuti tipku F za brzo listanje svih dostupnih tipova vrata i trenutačni pregled. Kao i kod drugih elemenata, debljina fronte podešava se neovisno o korpusu. Postavka fuge određuje koliko će fronta biti manja u odnosu na dimenzije ormara. Primjerice, uz fugu od 2 mm na ormaru, širine 600 mm, vrata će biti široka 596 mm, što ostavlja 2 mm fuge oko rubova. Možete zadati i broj spojnica koji će biti uvršten u vašu krojnu listu radi točnog naručivanja okova. Za fina podešavanja koristite postavke prepusta. Lijevi i desni prepust mijenjaju vodoravnu mjeru vrata pomicanjem početne točke i podešavanjem duljine. Gornji i donji prepust podešavaju visinu vrata. Ovim opcijama možete prekriti samo dio ormara, produžiti fronte preko susjednih korpusa ili sakriti nogice ormara kada nema sokla. Uz ove postavke možete u potpunosti prilagoditi izgled i funkcionalnost vratnica uz osigurano pravilno uklapanje u vašem projektu.